Jeste li znali da postoje oružja koja mogu biti upotrebljena protiv vas čak i ako da to ne znate? Kako razlikovati predmete koji vas približavaju đavolu od onih koji vas štite? U svijetu se vodi stalna borba između dobra i zla. Predmeti, na primjer ukrasi koji izgledaju bezopasno, mogu vas otvoriti utjecaj zloga. Ovo me je progovorio egzorcist svećenik otac Miguel Pedros. On je poznati svećenik u São Paulo, Brazil. Jednog dana došla mu je obitelj. Svrlo uznemirenom trudnom ženom. Članovi njene obitelji su otkrili da ona u zadnje vrijeme ima čudno ponašanje, izuzetno čudno. Jednom bi uhvatio bijes, te ne bi ni 5 ili 6 muškaraca mogli kontrolirati, obuzdati. Nekad bi uhvatili u kutovima kuće kako priča čudnim jezicima koje nije ni ona znala i koje nije mogla kontrolirati. Te počeli imati averziju prema blagoslovljenim predmetima, slikama i krunicama. Tada otac Miguel počeo moliti za nju. Čim je egzorcizam započeo, došlo je do vrlo jasne manifestacije opsjednutosti. Otac Miguel je zahtijevao da demon kaže tko je što želi, a odgovor je bio: došli smo preuzeti ono što je naše. Došli smo po naše. Naša i nećemo otići. Svećenik je nastavio s obradom, ali shvatio je da ga demoni zapravo ne slušaju. Zatim je zamolio da donesu gospinu sliku. Demoni su pokazali bijes govoreći: ne žena, ne žena. Jer je se boje. Tada je, zazivajući gospin zagovor, otac Michael prisilio demone da kažu zašto ne žele otići. Na kraju demoni su rekli: zato što su naše ruke na njoj i nećemo izaći. Kad su rekli naše su ruke na njoj, otac Miguel, koji je iskusan egzorcist, pitao je supruga i oca mlade žene nosi li ona na sebi privjesak, lančić ili nešto slično. A muž je rekao da nosi lančić. Svećenik je rekao: molim te, daj da vidim taj lančić. Kad je muž pokazao taj lančić, demoni su se razbjesnili. Opirali su da se uzme taj lanac. Ali ona je na vratu imala čudnu figuru. Demoni su ponavljali: naše su ruke na tome. I tad je svećenik rekao mužu: uništi sad taj lančić i baci ga na zemlju. I odmah otac Miguel izmolio obred egzorcizma i žena je bila potpuno oslobođena. Kraj je rekao ženi: baci to i nikad više ne koristi tu vrstu predmeta koji je stran naše vjeri. Ako ćeš nositi privjesak, onda nosi raspelo, čudotvornu medaljicu, medaljicu Gospod milosti, Gospod suza. Nosi presveti sakramental na vratu. I nosi predmete koji su strani našoj vjeri. Ali blaženi Dominikanac Alan de la Roche spričao je priču. Njega u 15. stoljeću posjetila Gospa kako bi oživjela molitvu krunice. Jednom su prilikom 2 dominikanska svećenika pozvana da izvedu egzorcizam. Bilo bez uspjeha. Žena imala neobičnu snagu i znanje o skrivenim stvarima. Pokazala je tjelesnu snagu tipičnu za đavla. Otkrivala je grijehe svih prisutnih ljudi. Zatim su se obratili samom blaženom de la Rocheu. I on je radio bez mnogo uspjeha, sve dok mu nije sinula ideja o drugačoj strategiji. Uzeo je krunicu i stavio mladoj ženi na vrat i započeo obred egzorcizma. Demon je počeo moliti da ga oslobodi, koristeći zanimljiv izraz kad je krunicu nazvao uzvodnikom. Uspoređujući je s onim što se koristi za kontrolu i upravljanje konjem. Tako je od krunice mlada žena sad imala vlasnost zlodusima, jer djevica Marija, kraljica anđela. Stoga je jako važno svijestiti duhovnu snagu koju mogu imati predmeti za koje se vežemo u životu. Mogu imati Božju, tako i demonsku. Također čuvajte se kristala. Nije neobično vidjeti vjernike kako oko vrata često nose djetelinu potku za sreću, braco sunce. Stavljaju to oko vrata ne svačajući opasnost i teret koji stavljaju na sebe.
Mnogi od tih predmeta su i tekako magijske prirode i mogu ozbiljno narušiti odnos s Bogom i pozvati demone. Su predmeti koji mogu biti uzrok prokletstva obiteljima, stoga čuvajte ih se.